in the cat eats no more. He's gonna lose his dog. Ti se ovdje... Okej, ne kažem da sam naći, ja kažem da je ne pusti i na koma. Ma bi, da bi se potukli vi, on se stavio se. Ne bi, ne koma. Bi. Ne bi. Bi. Okay, that's your opinion. That's my opinion. Everybody has their opinion. Ja znam da ne bi. Ti kontaš drugčije. Da. Ja znam da bi te on olešio do Boga. Pa ja njega isto olešio. Ti Vedu olešio? Koliko? Da. Koliko ga ti olešio? Kada pukao at least one time, znači šakov. On bi confused. Ne znao gdje on. Vedu? Ne ga nakao, ali ne znao gdje on. Da se znam he'd be alcohol. Daj ba. Eno, Vedo ide. Jes, Vedo. Only 10. Hoćemo naprijed. Što je to kažeš? Što to kažeš? Ja. Šta gledaš da te Veda neće puca? Okej, ne puca, ima firme. Nemojš, ti ako ideš sa tvom eretu, ti ideš za 3 dana u Bosni. Neko će te ubiti u Bosni. Neće ih ubiti. Kuraš, ti nekome stajiš, nešto uradiš, pa ubit će te tamo. One day in 2006, nik me nije ni ubio. Ovdje one. Ma ja. Dok ja ne sjedim u moj Cadillac, a nisam ovdje comfortable. Ja da bi sa Janom ovdje došao, ja bi smio ovdje doći u bokserstvo. Nije me bilo stid. Kime Sarijano? Sarijano. Ne bi meni. Ha? Ne bi meni bilo stid. Eno Veda. Hajmo naprijed.